Akcija prikupljanja pomoći u hrani i novčanim sredstvima za migrante u Bihaću i Mostaru, koja je počela 8. juna, završena je jučer. Kako ističu iz Crvenog križa općine Lukavac, akciji prikupljanja pomoći za migrante koju je pokrenuo Crveni križ Federacije Bosne i Hercegovine, pored brojnih priključila se i organizacija Crvenog križa općine Lukavac. U periodu od 8. do 12.6. naši volonteri su ispred tržnog centra Konzum vršili prikupljanje namirnica, higijenskih potrepština. Također bila je mogućnost da se donesu i ti određeni artikli i ovdje i mogu reći da je akcija uspješna. Po našoj procjeni vrijednosti robe prikupilo se negdje oko 1150 maraka vrijednosti najpotrebnijih prehrambenih higijenskih artikala. Kao i u svim prethodnim, tako je i u ovoj humanitarnoj akciji učestvovao veliki broj volontera Općinskog Crvenog križa kako bi pomenuta akcija bila što bolje provedena. Ja bih iskoristio ovu priliku svakako da se zahvalim svim građanima koji su pomogli u akciju, kao i našim dragim volonterima koji su odvojili svoje vrijeme i po onim nesnosnim vrućinama koji su nas pratili ovih dana zaista odradili posao i to nije prvi put, a oni su uvijek za pohvalu i oni stoji uvijek u svoje građane. Da se zahvalim našim dragim kolegama u Bihaću i Mostaru koji nadljudskim naporima pripremaju negdje od 450 do 600 obroka dnevno u Bihaću, tamo negdje 300-400. Broj varira, mijenja se stalno i znam koliko im je zaista potrebna pomoć. Mi ćemo možda u narednom periodu i jedan određeni broj ljudske pomoći poslati. Naši volonteri izražavaju želju da odu u pojedini, pa će možda biti i te vrste pomoći našim kolegama gdje su migranti sad najprisutniji. Možda to niko ne može znati, bude i prema unutarnjem. Znamo, sigurno bilo je u Tuzli jedan dan 30, ali otišli su svi za Bihać. Mi moramo biti spremni pružiti im prvu pomoć i Crveni križ je prvi i uvijek je taj koji pruža pomoć. Znamo da je zaista u početku izostala pomoć države prema kolegama iz Crvenog križa Mostara i Bihaća, ali evo imamo saznanje da su se uključili, da su već pomogli i evo građani se odazivaju. Mi redovne svoje akcije u nedjelji solidarnosti, nedjelji Crvenog križa, nedjelji borbe protiv tuberkuloze, na prikupljanju pomoći za socijalno ugrožene, imamo i ovakvih akcija, će biti svakako još i to je posao koji je redovan u našim aktivnostima. Po završetku akcije, kako navode iz Crvenog križa, prikupljena pomoć je dostavljena u sjedište Crvenog križa Tuzlanskog kantona, odakle će dalje biti prevezena za Bihać i Mostar.